Kolegice i kolege, javljanje za današnje iznošenje stajališta Kluba IDS-a ponukali su me zapravo katastrofalni rezultati natječaja za pomoć sektoru vinarstva gdje od 388 prijavljenih osigurano novaca za samo 44 vinarije. Ispod crte ostalo je od ukupnog broja gotovo 90% prijavitelja, razlog je kako pojašnjava Agencija za plaćanje u poljoprivredi, ribarstvu i ruralnom razvoju to što je nakon administrativne kontrole svih pristiglih utvrđeno da nema dovoljno sredstava za financiranje svih prihvatljivih projekata, pa se čovjek pita tko je tu lud. Na velika se zvona zvoni da se poljoprivrednici prijavljuju na fondove, svako toliko su neke konferencije na koje se dolaze slikati predstavnici vlade, ministarstava koji obećavaju velike novce iz EU fondova, a onda ga ima dovoljno tek za oko 10% onih koji su se prijavili. I svi ti poduzetnici zajedno su uložili po procjeni struke barem 10 milijuna kuna u dokumentaciju, a procjena je da je iznos mnogo viši zbog složenije i skuplje projektne dokumentacije kod prijava za rekonstrukciju i izgradnju vinarija, a takvih je bilo podosta. Radi se o takozvanoj vinskoj omotnici, odnosno financiranju mjera iz nacionalnog programa pomoći sektoru vina za razdoblje 2019-2023. I to ulaganje u vinarije i marketing vina, gdje ih je od 267, samo 37 njih iznad crte, za projekte ukupne vrijednosti od 126 milijuna kuna, te restrukturiranje i konverzija vinograda, gdje je zaprimljena 121 prijava, ali za samo 7 je odobreno sufinanciranje u iznosu od oko 22 milijuna kuna. Treba reći da je 215 obrta ili tvrtki koje su ostali bez važnih sredstava zadovoljili su administrativnu kontrolu kao prvi preduvjet u procesu. Razgovaram ovih dana na terenu s poljoprivrednicima, razočarani su, ogorčeni, te gube volju i povjerenje u resornu agenciju i ministarstvo, a to nije dobro i iskreno to nam nije ni drago. Mnogo ih je iz Istre, ali iz ostalih dijelova Hrvatske. Neki od njih veoma priznati i poznati sa svojim dokazanim proizvodima u zemlji i inozemstvu. Nakon katastrofalne prošle godine, prouzročene pandemijom COVID-19, kada je mnogima prodaja u potpunosti stala, ove godine novi udarac i to od onih koji su trebali biti oslonac. To ima posebno dodatnu težinu kad se zna da je većina korisnika započela pripremu projektne dokumentacije baš u najvećoj krizi za sektor vinarstva i da sada nemaju mogućnost povrata uloženih sredstava. Ono što je zapravo poanta svega, do ovog sigurno ne bi došlo da su agencija i ministarstvo transparentno objavili ukupnu alokaciju prilikom objave natječaja, kao što to rade u mjerama programa ruralnog razvoja. Tada bi korisnici bili svjesni rizika i mogućnosti za koliki broj prijava ima dostatne alokacije. Prošli tjedan prilikom objave rang liste još uvijek nije bila jasna točna alokacija sredstava i po kojem je kriteriju agencija definirala proračun, već je samo navedeno da nema dovoljno raspoloživih sredstava za tekuću financijsku godinu. Da bi problematika bila jasnija, u prethodnim je natječajima prošlih godina do sada bilo sredstava za sve prijave, pa je većina prijavitelja smatrala da će tako biti i na ovome. No treba znati da inače kod prijave i provedbe projekata u sklopu svih mjera vinske omotnice se nailazi na niz nelogičnosti i nepotrebnih troškova za vinogradare i vinare, te da se to sa strane agencije još uvijek nije olakšalo, iako se više godina na to upozorava. Sve ovo još više počinje biti žalosno kada se shvati da je iskorišteno svih mjera u ovom sektoru na veoma skromnim razinama. Odskače samo prošla godina, kad je bila izvanredna COVID mjera za destilaciju i skladištenje, ali budući cilj vinarskog sektora je prodaja i mora biti prodaja, skladištenje je bilo samo lani zbog poznate situacije. Zato pozivamo resorno ministarstvo, agenciju, da čim prije sjednu, dogovore dodatna sredstva i spase sektor vinarstva, koji lani pretrpio velike udarce i hitno mu je potrebna pomoć. Hvala lijepo.